Osam vinara sinoć je u Sponzi predstavilo vina s Pelješca iz Konavala. U Miloševim vinogradima vrijeme jematve, koja bi kaže trebala biti dobra. Ova godina je malo neobična, sa puno sunca, tako da sve se pomiče prema naprijed, par tjedana prije. Što možete očekivati ove godine? Dobro vino, puno sunca i žestoko vino. Osim vina, predstavljena je i izložba slika Frana Miloša, 4-godišnja doba u vinogradu koja pokazuje što sve vina radi za dobivanje vrhunskih vina. Što je potrebno za najbolje vino? Pa, optimalni uvjeti, znači prirodni uvjeti, pažnja u vinogradu, pažnja sa vinom, priprema, sve ono što... aktivnosti koje su povezane od vinograda do boce, do čaše. Na međunarodnom tržištu kako stojimo? Tak, tak. Biće bolje. A što je potrebno da podignemo tu razinu, da se zna za hrvatska vina na međunarodnom tržištu? Jeste, nije problem hrvatski vina, nego problem vina Dubrovačko-neretvanske županije. Potrebno da se uključimo svi, upravo ove čimbenike, sve što sam radio, i Dubrovačko-gospodarsku komoru, možda najviše turističku zajednicu županije, da se svi skupa uključimo u jednu veliku, veliku projekciju. Da napravimo ove noći vina, ali ne da ne bude ta noć vina samo na Pelješcu i u Dubrovniku, da ona bude i van. I možda jedino na taj način možemo puno. Kvalitetu imamo, marketing još nemamo. Možda će upravo ova noć nekome dati ideju kako još bolje predstaviti vina iz naše županije svijetu.